Y por sinađu je današnji novi video na mom kanalu. U ovom današnjem klipu radim par dva ljetni outfit. U ovom prvom part 1 prije 10-12 dana kad sam snimao bilo je, ja mislim, oko 1375 eura, a u ovom današnjem bit će nešto malo puno skuplje. Ova sad trenutno majica koja nosi na sebi, što točno piše, ne mogu sad vidjeti ovako naopako. District Brooklyn. Znači ovo je Brooklyn, no, ako vi za vis koji ne znate šta je Brooklyn, to vam je ona glavna i najvažnija ulica u New Yorku. Kako jasno možete vidjeti u ovu zgradurnu na ovoj majici. I ovdje mi je malo prvi vruće, tako upalit ću malo ovaj ventilator. I ovdje donekle možete vidjeti kako izgleda ovaj outfit koji ću ga sad demonstrirat. Ima dvije majice, jedne crne farberke i dvoje para patika. I daži još da ne zaboravim ovamo ovaj sat, uj, cool cards i ovu narukvnicu. Sad nisam ne znam od čega prvo da počne na... Ali krenit ću prvo od ozgo, prvo ću krenuti od majica. Prva majica koju imam ovdje, ovo je jedna isto dizelova, što piše na njoj regata. Brave. Ali vidi, na njoj je neka sad karta, neki imamo kompas, imamo na vratniku je ovo slovo wave. Šta još piše, ovo nešto pored Indusit nešto. Mislim, čast, mi sva slova kako napisano, kako se ovi krojači je dostavilo. Glavno znam da za ovu majicu ne smijem ispod nosit dojnu majicu ili majicu na line, jer bi onda bilo bi gadno, onda i ružno kad bi se ovo vidilo ispod. I mislim, za ovu majicu daću jedno 800 eura. Druga majica koja slijedi na redu, to je isto jedna od dizelovih. Isto jedna dizel 1978, ovu sam vam mislim isto pokazao jedno par puta. I vidi se na ova majica ima na sebi ove dvije zvizde, tigra u sredini. Ima šta još posebno da piše vam unutar, warning diesel size XL. XL, dobra. I za ovu jednu 1000 eura. Od ove dvije majice sad je znači 1800 eura, sad iza šta slijedi su ove crne farmerke. No, točno, ne znam točno ni koja je marka. Replay marka. Stvarno su moćne ove i rastezljive su, što je baš super. I imaju na sebi ove veze isto za nešto potencijalno dodatno za vezat kad izgubiš kajš. I ove farmerke su jedno oko 600 eura. I ovaj kajš na njima je 80 eura, što sam to rekao u prošlom videu koliko je ovaj kajš. I sad smo na ovome satu, kako jasno piše na njemu Q&Q cards i nije trenutno u voznom stanju, mislim voznom, to jest radnom stanju, nije u pokretanju, tako da za sad ga još uvijek mogu nositi ono radi ukrasa, ali neću rara da ga naštima. I on je negdje kad bude radio 500 eura. Ne znam sada koliko bi bio točno Rolex, ali znam da je Rolex najskuplji sat na svijetu. Švicarski sat, on bi sigurno bio negdje oko 20.000 eura, sigurno. I sad sve ovo što smo prošli. Znači ovu majicu sam da 800 eura, za ovu drugu dizelovu 1000, to je 1800, on je tamo replay crne farmerke, za njih sam da 600 eura, znači to je 2400, kajš na njima sam da 80, znači 2480 i ovaj sad Q&Q kad sam da 500 eura, znači to je, sad se ukupno prošao 2980 eura. A iduća je ova narukvnica, ovo je narukvnica, ovo može biti narukvnica i ono kad nosite ono kogača
Znate, ono je više rokerski kad oni na rijevama nose oni rokeri ovo pogaće, ali ja ovo nosim kao narukvicu. Provasane, jel može biti još ko ogrlica oko vrata, ali ne može, jednostavno moj vrat pri debel za ovo. I ova narukvica je jedna od 320 eura od prilike. I sad od ovoga svima, znači, ima sam prije ove narukvice je bilo 2980, sad je 3300 eura, ovo sve što sam upravo sad je vidjeti kameru. Da sam ovo upravo sad sve pokazao. Sada dolazimo do patika. Ovdje imam ova dva para patika u ovaj Superstar Savon ovdje Zvijezdon i ove Puma šuze. Vidimo, prvo ću vidjeti ovdje vamo. Ova Superstar, vidim špikat. Superstar. Ovo je isto moj neki broj 46, isto nisu sad toliko čiste, tako da prostite za ovu prašinu na njima. I šta ovo još piše, imamo, ček, made in Italy, iz Italije su. Ove Italijanke su jedno oko 250 eura. Drugi par patika su ove Puma patike, što sam vam isto jedno 100 puta pokaziva. Isto negdje, to jest i je moj broj 46. I kako možete vidjeti da su dobro ostarle, jer sve što je novo ja odmah uskoro pretvorim u staru. Uglavnom negdje su oko 350 eura. I od ovih dvoje patika je 600 eura, znači i ovoga sad sam rekao 3300 eura i sad ovih 600 je 3900 eura. Sve ukupno do ovoga sada, do sada što sam sve pokazao. I zadnje što imam pokazati, to su ove naočale Ray-Ban. One imaju jednu sad trenutno u sebi 3 godine, uzeo sam ih na lito 2019. I lipo ovdje jasno piše na ovom staklu Ray-Ban, kako možete jasno vidjeti na ovome vamo svjetlo. I ona će biti negdje točno koliko sada zaokružim, bit će negdje oko 1300 eura. Ovo je to ljudi, od ovoga videa kako ste vidjeli, sad sam malo više poskupio u vezu onog part 1 kad sam snimao outfit, tamo je bilo 1375 eura, sad sam malo poskupio i sad je 5200 eura. Na ono tamo sad sve obuče, nosio bi na sebi 5200 eura. I sad sam zbraja na kalkulatoru 5200 puta 7,5, jer mnogobrojni vi znate da je 1 euro 7,5 kuna. I kad sam to izračunao, vidio sam to je dobijen sveukupno 39.000 kuna od onih 5200 eura što sam vam demonstrirao. 39.000 kuna. I tako da ovo sad što radim, ovaj litni outfit, to sad radim ovo lite, ali tamo kad dođe jesen 9. i 10. mjesec ću raditi jeseni outfit, pa tamo zima. Zimski outfit i proljeće, proljetni, ali tako da svako godišnje doba koje dođe napravit ću outfit ocijent robu. A najviše će mi se dopada sad što dođe 2-3 mjeseca kad dođe jesen. Najdraže što će mi biti, one jesenske kožne jakete. I to bilo to od ovoga videa do idućeg klipa. Pozdrav! Je lijepo ovo ladi. Uff.